čovjek. On je središte zapravo svega što je stvoreno na zemlji. I zato nikako čudo da što god radimo ovdje na zemlji, sve služi čovjeku. Gospodarstvo, politika, medicina, znanost, umjetnost, vojska, policija, tehnika i tako dalje. Ma baš sve služi čovjeku i svime se čovjek može služiti. Međutim, ne samo da je čovjek središte svega stvorenja gledajući na čovjeka, nego gledajući čak na Boga. Zamislite, poštovani slušatelji, da zapravo nije Bog središte svega stvorenja. Imamo krivu ako tako pomišljamo, jer obično mislimo da je Bog središte svega i onda naravno šta radimo? Radimo jednu herezu, tešku herezu, gledajući sa kršćanskog stajališta. Zašto? Jer ako je Bog u središtu svega stvorenja, onda znači da na rubu nije. Zato Bog uopće nije u središtu stvorenja, on zapravo je sve u svemu, kaže sveti Pavao. On je sve i on je u svemu. I Bog, osim toga, nije drugim riječima netko tko bi u našem životu trebao biti netko između drugih, dakle interpersonalni. Nekako poštivamo ljude, poštivamo dobre svece, poštivamo i druge oko nas velike genije, a onda i Bog je jedan od njih. To bi bilo jako opasno. Drugim riječima moramo ovako reći. Bog je stvorio svijet i stavio čovjeka u njegovo središte. To znači čovjek nije Bog, čovjek nije sposoban voditi čitavo stvorenje, a stvorenje znači ne samo zemlju sa svim biološkim, fizikalnim, psihičkim i drugim stvorenjem i sa čovječanstvom i društvima. Ne samo u tom pogledu, nego čovjek nije sposoban voditi, još manje sposoban voditi čitav svemir. Ali pogotovo pametno i mudro se služiti energijama kao što su to električna, atomska i razne druge energije, fizikalne, kemijske i slično. To znači čovjek je postavljen da bude kruna svega stvorenja, kaže nam Biblija. I čovjek je pozvan da on iz tog središta oko kojeg se okuplja sve što je stvoreno zapravo upravlja svime. Čovjek treba zato upravljati prirodom, upravljati dakle mrtvom prirodom, fizikalnom, kemijskom, ali upravljati dakle i biološkim, to znači biljnim svijetom, ali upravljati također psihičkim, dakle životinjskim svijetom, ali i ljudskim. Čovjeku je dano da svime upravlja. Čovjek je postao zapravo gospodar svega stvorenja i dok tako govorim, govorim upravo u duhu Biblije. Jer Bog je rekao čovjeku, vladajte svime. Svime onim što je na zemlji, pod zemljom, u moru i ispod mora. Vladajte, upravljajte, budite gospodari da pače svega. Čovjek je gospodar svega. I nije nekakva velika zabluda ako kažemo da je čovjek veličanstveno biće. Mnogi se boje i govore da danas političari i mnogi drugi žele od čovjeka napraviti božanstvo, žele sebe staviti na mjesto Boga. A zapravo treba reći, Bog nema neko mjesto da bi ga se moglo zamijeniti. Bog nije na nekom prijestolju, negdje na nekoj zvijezdi, pa onda upravlja sa nekim štapićima, pa onda šalje anđel, nek tamo sredi, pa tamo. Ne, poštovani slušatelji, jako se moramo osloboditi takvih pojmovanja i slika, jer te nas slika i pojmovi ubijaju. Ništa u životu nije opasnije, kažu psiholozi, psihijatri i filozofi, nego kriva slika o Bogu. Ništa vas neće tako udaljiti od Boga, udaljiti od ljudi, udaljiti od morala, udaljiti od duhovnog zdravlja, kao to ako imate sasvim krivu sliku o Bogu. A upravo kriva slika o Bogu je ako mislimo da je on netko između svih drugih, ali veći gospodar. Neko ko stalno viče, držite moje zapovjede, slušajte me, pokoravajte mi se, klanjajte mi se, slavite me. Nije to smisao zapravo svega. Shvatite da je Bog stvorio svijet. I sajte da je Bog bitak, rekli smo, zato je najljepše filozofski govoriti o njemu. On je sve što postoji i sve je u njemu. Pazite, mi smo u Bogu i Bog u nama. Pratite, kako Bog može biti središte svega? Ako smo mi svi u njemu i cijela priroda, sve što je stvoreno, sve je u njemu, kaže sveti Pavao. U njemu živimo, mičemo se i jesmo. U njemu. Prema tome, dakle, Bog ne može biti netko između.
On je naprosto sve. I čovjek ne može postati božanstvo i Bog. To su smiješne stvari, to su samo zablude, to su neke lude želje, možda pojedinaca, kao na primjer ludog rimskog cara, Kaligule i mnogih drugih, Nerona i sličnih, ali zapravo čovjek je uvijek čovjek, a Bog uvijek ostaje Bog. Prema tome treba znati da čovjek mora biti gospodar svega. I mora biti odgovoran za sve, i on jest odgovoran. I zato on mora biti onako kakav je Bog. On mora postati dobar, mora postati istinit i mora postati ljubav. Jer ako to troje nije, on je povezan s Bogom. A ako nije povezan s Bogom, gotov je. On ne može upravljati ničim. Zašto imamo toliko bolesti i fizičkih i psihičkih i duhovnih u svijetu i u nama, poštovani slušatelji? Samo zato što se ne pokoravamo temeljnim zakonima našega bića. A temeljni zakon našeg bića jest da smo mi iz bitka izvađeni, izvučeni. Da je Bog, dakle, rekli smo prošli puta i pretprošli, Bog je dobrota, Bog je istina, Bog je ljubav. Tačno kako filozofija kaže za bitak, da bitak je istinit, dobar i jedan. Tako smo pronašli, dakle, da je u Bogu upravo to. I da je zapravo bitak zato jer je istinit, jer svača, jer on spoznaje, on je dakle živo biće, on je osoba. To je zapravo Bog. Bog je sve. I nemojmo se bojati, nemojmo braniti Boga. Nemojmo se bojati da će neko sjesti na njegovo prestolje, onda će Bog jedan se morati boriti, pozvat svu vojsku svijeta da se ne bori za njega. To su smiješne stvari. Sjetimo se da je Bog dakle stvorio čovjeka i smjestio ga u središte svega i kaže upravljaj. I da Bog uživa gledajući to malo biće koje se zove čovjek da on upravlja time. Zamislite 6 milijardi ljudi, svi mi zapravo upravljamo. Nisu to samo političari, ne, najmanje oni. Nisu to ni razni drugi ljudi, ne. Svatko od nas, jer ti upravljaš svojim tijelom, ti upravljaš hranom koju primaš, ti upravljaš kamo ćeš poći, ti upravljaš kako ćeš se obući, obuti, navući čarape, počešljati, dakle. Ti upravljaš prirodom i samo je na tebi da upravljaš sa dobrotom, sa ljubavlju i istinom. Osim toga, ne samo da je Bog, dakle, nama darovao cijelu prirodu i sve što postoji, cijeli svemir i da trebamo osvajati. On uživa da mi osvajamo svemir i da letimo letjelicama okolo. On uživa da mi sve radimo i prekrasno je zato gledati naše znanosti. To su vrhunske stvari. Prekrasno je gledati medicinu, koliko je gigantskih puteva napravljeno, psihijatriju, psihologiju, koliko je gigantskih puteva, filozofiju i toliko druge znanosti. To je prekrasno promatrati kako zapravo tehnika je toliko napredovala. Zamislite samo što mi danas sve imamo, a što nemamo. Jedino gdje je zaostalo u svemu tome, u cijelom tom napretku, to je čovjek. Zamislite vi, poštovani slušatelji, da je sve oko nas postalo neizrecivo ljudsko, napravljeno i dobro, osim što zagađujemo, nažalost, prirodu, vode, zrak. Ali dobro je, koliko je tehnika dobra, koliko je znanost dobra, koliko je umjetnost dobra, koliko je to lijepo da imamo i aute i sve drugo, i dobre stanovi, električnu struju i tako dalje. Ali da mislim da čovjek nije ni koraka napred. I to je ono što nas sablažnjava. Čovjek nije postao mini milimetar bolji nego je bio prije 1000, prije 2000, prije 5000 godina. Abel je bio daleko bolji nego mnogi od nas danas. Noa je bio daleko, daleko bolji nego mnogi od nas. Abraham je bio genijalni čovjek, velik, silan. Mojsije je također, njegov brat Aron, njihova sestra Mirjam, koji su izvodili Egipćane. Pa toliki proroka, genijalni su bila kad su živjeli. 2, 3, 4 tisuće godina prije nas ili i tako dalje. Zamislite, dakle, jedino to je ono gdje čovjek pati, gdje čovjek ni napredovao. I ako se sjetimo da civilizacije nestaju, onda kad čovjek postane nemoralan, onda moramo reći da nijedna civilizacija nema budućnosti. I da ova naša civilizacija danas uskoro treba imati svoj završetak. Zašto? Ne zato što smo zagadili sve, nego zato što smo nemoralni. Što ćemo rastočiti i obitelj, i brak, i seksualnost, dakle, spolnost našu koja je sveta od Boga. I što rastačemo, dakle, i svoje misli, i svoje želje i čežnje. I što nam je užitak postao važniji od nas sami. Što nam je profit postao važniji od čovjeka. Što nam je, dakle, umjesto općeg dobra postalo sve drugo važno. Karijera, laž i tako dalje. Ako samo pogledamo koliko u Europi upravo toga zla, kao mi to želimo ući, onda nam je jasno da ne može sve duže živjeti. Zašto ne može duže živjeti? Pa zato, poštovani slušatelji, čim je čovjek zao,
onda se moraju i biljke protiv njega uroti. Zašto? Čovjek uništava onda biljke i onda ih njih zagađuje i ubija. Onda se životinje boje, moraju biti agresivne protiv čovjeka, i lavovi, i zmije i sve drugo. Moraju, jer je čovjek zao. Kad je čovjek dobar, sve njemu prijateljsko. Jer onda je kao Bog. Onda životinje znaju da će čovjek čuvati životinju. Onda životinje znaju, ali onda i znaju biljke da će njih čuvati. Znaju fizikalni čitav svijet da će sve biti dobro. I onda se sve događa prekrasno. Ali kad čovjek postaje zao, tada se sve uroti protiv njega. To znači, čitava priroda zapravo ima takve mehanizme po kojima može našu i svaku drugu civilizaciju uništiti. Jednostavno prekriti. Svi kad razmišljali kako je nestala civilizacija južnih Amerikanaca, recimo Azteka i Inka i tako dalje, kako sjevernoamerikanaca, onih genijalnih velikih Indijanaca, kako su nestale velike i silne kulture i civilizacije kao Egipat, Babilon i tako dalje, kako je Rimska i Grčka, kako su razne naše Germanska i druge, kako je Etruščanska i Ilirska. Kud je to nestalo? Svo nešto prekrilo. Neke su ostale danas. Vidimo, Kineska još stoji. Vidimo da je kršćanstvo 2000 godina već tu. Ako tako promatramo, dakle, onda nam je jasno samo jedno. Treba čovjeka osloboditi iz teških duhovnih bolesti. Čovjek je nasmrt ranjen. On je nasmrt bolestan, kaže Kierkegaard. On je biće na smrt. To je jako važno. Prema tome, naša civilizacija moraju umrijeti ako ne postanemo bića na život. A bića smo na život kad god postajemo dobri, kad god volimo jedan drugoga, kad god nam je čovjek najvažniji. Shvatite, ako je Bog stvorio čovjeka i postavi da on bude vrhunsko biće usred ovog stvorenja, onda znači da čovjek tebi i meni mora biti najvažnije biće kao što je Bog. I ako je Bog postavio anđele koje je stvorio, koji su daleko inteligentniji od čovjeka, jer su čisti duhovi, a njih je postavio ne da budu oni gospodari stvorenja, nego da služe čovjeku. Da oni zapravo komuniciraju između Boga i nas, jer mogu do Boga, jer je Bog čisti duh i oni su čisti duh, ali oni su ograničeni duh, Bog je apsolutni duh. I prema tome, dakle, anđeli služe čovjeku. A ne samo to, Bog služi čovjeku. Zamislite da je Bog stvorio čovjeka, Bog ga je postavio, Bog mu pomaže, Bog želi da izbavi sve narode i svakog čovjeka. Bog je poslao svoga sina, zašto? Da umre za čovjeka, ne za Boga. To je nevjerojatno. Ali kakva je to ljubav Božja? Koja je to služba Božja čovjeku? Kao što majka služi malom djetetu. Majka uživa da služi djetetu danonoćno. Upravo to je naš Bog. Tako nam želi služiti, tako nam služi. Kad tako, dakle, promatramo, onda su nam stvari jasne. Čovjek je najvažnije biće. I tko god voli čovjeka, prijatelj je s Bogom i on je vječan. I tko god čovjeka mrzi protiv njega i šta radi, on je nečovječan, njega će pokopati budućnost, zemlja, svijet. On nema budućnosti, on neće preživjeti. I ako stanemo ovdje, pa onda poslije razmišljamo još o tome, a tko je zli, iako smo o tom govorili, ili što je to zlo, a onda tko je Bog? Vidjet ćete, poštovani slušatelji, kako je zapravo za našu hagioterapiju ovo neizmjerno bitno. To znači, ako mi čovjeku pomognemo da on postane moralan, da on shvati da mu se ne isplati činiti zlo, jer čineći zlo on sebe razara, sebe ubija, sebe onemogućava. On se odvaja od svoga izvora Boga. On zapravo lobi, kida sve veze, dakle, koje mu daju život. On sebe ubija, on ne sposobljava, on je bijedan. Čovjek je najbjednije biće, jer što sa više ga padneš, to niže padneš i dublje padaš, kaže poslovica. Prema tome, ono gdje trebamo usmjeriti sve u svijetu, to je čovjek. Kako pomoći čovjeku da se pomakne bar milimetar, da bude čovječniji, bolji, etičniji, moralniji, humaniji? Kako da zavoli sebe? Kako da čovjek zavoli sebe? Prema tome, iz ovoga izlazi upravo to, kad čovjek zavoli sebe, sve se mijenja. Jer ako voliš sebe, onda ne možeš ne biti s Bogom i ne možeš ne ljubiti ljude i ne možeš ne voljeti prirodu. I sve se mijenja. Prema tome, čovjek koji je zao, čovjek koji mrzi, čovjek koji ružne riječi govore, čovjek koji psuje, čovjek koji ogovara, čovjek koji krade, čovjek koji je korumpiran, to je čovjek koji sebe mrzi. Shvatite, on sebe mrzi. On sebe ubija, on sebe uništava i on je najbjedniji. I njega treba prema tome samo žaliti. Žalimo čovjeka. Nađite neko pokraj sebe u svome selu, u svome gradu, u svome kvartu i požalite ga.
Nađite nekog koga vidite možda na televiziji, slušate na radiju, susrećete negdje na poslu, požalite ga ako je takav. Ali svakog čovjeka treba požaliti. Zar ima neko ko nije grešan? Zar ima netko među nama kome nije važnije materijalno, a ne duhovno? Zar ima među nama neko kome nisu važniji ljudi i da se umile ljudima, da se vide sa političarima, sa umjetnicima, sa nekim velikim tobože ljudima? Ne postoje veliki ljudi, svi su mi jednaki. Zar nema takvih? A jedan tko kome će se truditi da se što više umili Bogu, da što više s pred njim bude, da što više s njim razgovara, da svima kaže, gledajte, moj šef je moj najbolji prijatelj. Bog, svemogući, stvoritelj neba i zemlje, moj prijatelj. Kad ćemo doći do te razine, poštovani slušatelji? Evo, crkva se muči stoljećima i tisućljećima već na tome radi, religije se trude oko toga, filozofija sa svojom etikom se muči oko toga, svi mi vidimo da je to jedini put, a ipak suvremeni čovjek je toliko duboko pao, tako duboko pao, da svaki treći čovjek mora uzimati tablete kako bi se smirio. To znači da smo nemirni, ali nemirni smo zbog toga što smo otišli od Boga daleko, što smo otišli od dobra, što smo sebe izgubili. Kako pronaći sebe? Jesi li ikad pokušao, poštovani slušatelju, tražiti sebe? Aj večeras potraži sebe. To je bit hagioterapije.